Cijenjeni gledatelji, dobra vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. U prvoj službenoj posjeti novim vlastima distrikta Brčko danas je boravio Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. Na ovaj način Republika Srpska je i demonstrirala svoju privrženost, dakle, i distriktu Brčko i nastavila da pruža zaista jednu konstruktivnu podršku distriktu Brčko i u proteklom periodu, a evo i u buduće. Dakle, mi smo razgovarali o aktuelnoj situaciji u distriktu Brčko, gdje smo zajednički konstatovali da je situacija u Brčkom stabilna i da se Brčko kreće u pravcu konstatacije da ovdje zaista institucije distrikta Brčko funkcionišu na najbolji mogući način. Republika Srpska, kao i do sada, će podržavati distrikt Brčko, posebno naravno vodeći računa i o interesima državljana Republike Srpske, ali i o svim građanima distrikta Brčko. Distrikt Brčko je svakako strateško mjesto i za Republiku Srpsku, a sam distrikt Brčko je u svojoj opštoj politici za ovaj mandatni period naveo kao jedan od prioriteta saradnju sa entitetima, podrazumijevajući, dakle, da će u toj saradnji štititi svoju poziciju, ali i priznajući legitimne interese koje entiteti imaju na prostoru distrikta Brčko i u skladu sa arbitražnom odlukom. Također bilo je govora i o nizu projekata infrastrukturnih od zajedničkog interesa, da tako kažem, gdje smo, evo, konstatovali da Brčko distrikt da je zainteresovan da se uključi u izgradnju, odnosno za gasifikaciju na području distrikta Brčko. To je projekat na kome Republika Srpska već uveliko radi. Brčko bi trebalo da bude tranzitno područje za taj gasovod, ali i da izgradi svoju vlastitu ovdje mrežu, da gasificira praktički ovo područje. Teme su zajedničke, odnose se na zajedničku brigu o tome da stabilnost politička i ekonomsko-socijalna ovdje u Brčko distriktu bude dobra. Informisan sam o funkcionisanju vlasti, institucija vlasti. Činjenice da to funkcioniše i da se neki problemi koji su u prošlosti bili očekuje da se budu uspješno riješeni, kao što je usvajanje budžeta. U svakom slučaju, Brčko distrikt je po definiciji zajedničko vlasništvo dva entiteta. I u tom pogledu Republika Srpska naravno ima i svoje pravo i obavezu, i ustavno pravo i obavezu, i međunarodno pravo da se brine i razgovara u Brčko distriktu o svim zajedničkim pitanjima. I drago mi je, moram da istaknem, da Brčko distrikt na projektima koji su interesni za nas s nama koordinira i uspješno radi. Na Vidovdanskoj trci, atlatskom spektaklu koji Brčko priređuje u Centralnom parku naredne subote, očekuje se između 4,5 i 5.000 sudionika. Jutro smo otvorili ovaj prijavni centar Sport Expo Vidovdanske trke. Sve je krenulo kako treba. Imali smo i prethodnih prijava sa terena, znači mimo Brčkog. U ovom momentu imamo oko 1100 prijavljeni u svih kategorijama, što je nešto prefantastično, i ova 2-3 dana mislim da ćemo dopuniti naš cilj. Spremni smo između 4,5 i 5.000 da primimo učesnika u svim kategorijama. Ono što je najvažnije, u ovom momentu smo, hajde da kažem, ne smijem reći 100%, ali 99% sigurni da smo odbranili svjetsku ligu. To je ogroman rezultat za grad Brčko, za kompletnu atletiku Bosne i Hercegovine i kompletnog regiona. U nas su uprte mnoge oči, mi znamo koja je odgovornost na nama, šta leži na nama, mi smo spremni, nemamo ni jednu nepoznatu u ovoj priči i idemo. U subotu imat ćemo jedan zaista veliki atletski spektakl. Na stazi će biti preko 15 učesnika olimpijskih igara. Mislim da konkurencija nikad nije bila jača i evo i to smijem reći, na prostoru bivše Jugoslavije nikada niko nije napravio nešto toliko jako. Mi ne trčimo da pravimo nešto jako, mi idemo jednim našim planom dugoročnim i vrlo pažljivo planiramo svaku godinu, 2, 3 unaprijed. Ove godine smo planirali, prošle godine da obnovimo svjetsku ligu, ove godine da je odbranimo i za 2 godine da idemo još dalje. Mi u našem aparatu imamo veliki broj volontera, veliki broj ljudi koji učestvuju, negdje oko 400 ljudi observira ovaj događaj. U ovom momentu, ono što je jako važno, posebno se zahvalio, pošto su oni dio standarda Zahvaljuju se policiji distrikta, putevima, komunalnom i zdravstvenim službama koje su zaista svih ovaj zadnji mjesec dana od priprema, edukacija, proučavanja materijala, proučavanja standarda koje mi dobijemo iz Monaka svoj posao odradili savršeno i u ovom momentu mi smo apsolutno spremni da startujemo. Ambijent će biti, mislim da će biti puno ljepši i vizuelniji nego proteklih godina. Puno smo se trudili. Prošla godina nam je bila zaista teška, ali smo znali da je moramo izdržati. Ova godina mislimo da će biti manje teška, a iduća bi trebala biti još manje teška. Zašto? Zato što mislim da je i grad kompletan i oni koji ga vode da su shvatili koliko ovaj projekat znači ne samo za grad, već i za kompletan region. Što se tiče novaca, para nikad nema, para je uvijek isto i više, samo je pitanje kod koga su. U ovom momentu je kod nas toga jako malo, ali tehnički ćemo moći to da privedemo, a kasnije ćemo se boriti da sve završimo. Nismo mi oni koji odustajemo na pola puta, nismo od onih koji se predajemo i mislimo da će biti u redu. U Brčkom je planirana izgradnja 3 nove isturene vatrogasne jedinice koje bi u mnogome olakšale i ubrzale intervencije. Zaista mi se radujemo takvom projektu, evo da kažem da su radovi u toku, da obilazimo na terenu radove, oni idu svojom dinamikom. Mi se nadamo da će danas i budžet Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine biti usvojen, što će stvoriti sve pretpostavke da mi do kraja godine raspišemo konkurs i izvršimo popunu jedinice, jer smo trenutno desetkovani sa ljudstvom. A što se tiče tih isturenih odeljenja, ona su plod usvojenog plana zaštite od požara Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine koji je stupio na snagu u januar 2013. godine i mi se nadamo da će što skorije biti opremljeni ti domovi, da će što prije biti popuna tehnikom i ljudstvom, što će nama zaista uveliko pomoći. Jer ako znamo da u ljetnom periodu imamo najviše šumskih požara i požara otvorenog prostora, a da u južnom dijelu gradimo jedan istureni vatrogasni dom, gdje smo faktički na samom licu mjesta, to će nam zaista ubrzati intervencanje i mislim da će i procenat uspješnosti gašenja takvih požara biti puno bolji i puno veći. U Matićima je odigrana revijalna nogometna utakmica između veteranskih ekipa Napretka i Humanih zvijezda Hrvatske. Mi smo ekipa Humane zvijezda koja svugdje po Hrvatskoj, po Bosni nastupa. Ako se ne varam, mislim da je ovo 113. susret ove ekipe. Evo došli smo ovdje u moje rodno mjesto, što mi je jako drago, pred velikim brojem ljudi odigrati jednu lijepu utakmicu. Mislim da je bilo lijepo, da su ljudi mogli vidjeti dosta Humanih zvijezda i što je najvažnije, ovo ide u samu pomoć i u pomoć dječjeg vrtića Pčelica. I ovakvi događaji su stalni i bit će ih sigurno više i više. Ja sam se ovdje sad vratio ponovo, od jučer ću biti ponovo trener Hrvatskog nogometnog kluba Orašje. Do daljnjeg, trenutno sam na školovanju u Zagrebu, na UFA Pro licenci, što mi je prioritet. I ako Bog da to završim u dogledno vrijeme, nakon toga ću na istok, to je Koreju ili Japan, gdje ću početi raditi kao trener. Pa, s obzirom na to da je ovo meni 78. utakmica koju vodim kao izbornih Humanih zvijezda Hrvatske, ovo je jedna od boljih igara moje reprezentacije, vjerojatno i zato što sam dobio novoga suradnika, asistenta, gospodina Matu Bulića, koji je doista bio vrlo ekspeditivan i konkretan u pogledu odabira momčadi i evo zato smo mi vjerojatno i odigrali tako dobru utakmicu. Tako je, ipak je 8 golova zabijeno sa vaše strane. Ovo što je rekao Ivica, ja nisam odavno bolju utakmicu gledao, sa više poteza, sa više dubinskih lopti, sa više dijagonala, sa više uklizavanja, otrčavanja i tako dalje. Na kraju krajeva naša legenda i kapetan zabio je 2 krasna gola. Kapetane? Bilo je prekrasno, stvarno odlična utakmica i meni je drago doći na ovakva mjesta, biti sa ovom ekipom, već sam imao nekih 10 godina, tako da ovo je nešto fenomenalno, usput još ako možemo pomoći, to je stvarno odlična stvar. Ponosan sam što smo danas bili u Matićima i pomogli onima kojima je pomoć potrebna, to su naša djeca, dakle riječ je o dječjem vrtiću danas i to je na kraju naša misija, u stvari naš je osnovni cilj ovih 14 godina koliko djelujemo i danas je bila 113. humanitarna utakmica da upravo poginemo djeci s poteškoćama u razvoju i djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi i tu ne štedimo snage, ne štedimo energije i radosni smo što možemo pomoći onima kojima je potrebna pomoć, a to su bila naša djeca danas iz Matića. Mi smo do prošle godine prikupili, naravno nismo mi prikupili, ali dobijemo informacije, negdje blizu 9 miliona kuna za potrebe djece u Hrvatskoj. Osim toga bili smo gosti u Mostaru i u Vitezu gdje smo radili humanitarnu sportsku akciju za dom za siromašne studente u Mostaru i Vitezu za djecu i tamo su zaista bili sjajni rezultati po broju onih koji su bili na humanitarnoj utakmici, mislim gledatelja, naravno i po prihodu. I to je ono što nas raduje i rekoh, tu ne štedimo energije. Bilo bi to sve u današnjim vijestima. Hvala na pozornosti, ugodan ostatak večeri uz program Posavske televizije.